decenijama izvlače novac iz naše infrastrukture, iz naših javnih ustanova, škola, vrtića. Zdravstvo i sve drugo što mi plaćamo propada. A gdje to pare odlaze? Odlaze ovdje, na gozbe i pirove trulih političara. Ali to se sada završava. To je novac naših građana. Niko više neće moći da ga krade. On će se ulagati u dobrobit svih nas. Da novac građana bude u rukama građana, jer je Banja Luka naš grad. Više nas je. Draško Stanivuković, za gradonačelnika Banja Luke.